Poštovani gledatelji, u Ministarstvu obrane Bosne i Hercegovine upriličena je konferencija za medije na kojoj su brojnim novinarskim ekipama o aktuelnom stanju i prioritetima u radu Ministarstva obrane i oružanih snaga govorili ministrica obrane Merina Pendeš i brigadni general Mirsad Ahmić, zamjenik zapovjednika operativnog zapovjedništva oružanih snaga Bosne i Hercegovine. U ovoj emisiji donosimo dio izlaganja ministrice Pendeš, kao i njenu izjavu povodom drugostupanjske presude Apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine, a koja se tiče uknjižbe perspektivne vojne imovine po kojoj Republika Srpska mora stacionirano komunikacijsko čvorište Veliki Žep u Ham Pjesku uknjižiti kao svojinu države Bosne i Hercegovine. U emisiji bilježimo i obilježavanje 21. obljetnice pogibije američkih diplomata i francuskog vojnika na Igmanu. Donosimo i prilog o aktivnostima inženjerijske bojne oružanih snaga Bosne i Hercegovine na obnovi i izgradnji puteva. Zabilježili smo i početak obuke inženjeraca za građevinsku operativu koja se realizira uz pomoć Euforovih trening timova. Donosimo i priču o NATO ljetnoj školi, čiji je organizator Atlantsko vijeće Bosne i Hercegovine. O ovim i drugim temama opširnije u nastavku 102. emisije TV serijala Naša snaga. Aktualno stanje i prioriteti u radu Ministarstva obrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine bila je tema konferencije za medije organizirane u Ministarstvu obrane. Koliko je ova tema zanimljiva za javnost, najbolje ilustruje nazočnost velikog broja novinarskih ekipa. O ovim aktualnostima novinarima su govorili ministrica obrane Bosne i Hercegovine Marina Pendeš i brigadni general Mirsad Ahmić, zamjenik zapovjednika operativnog zapovjedništva naših oruženih snaga. Ja mogu izraziti zadovoljstvo i reći da Ministarstvo obrane je sukladno Zakonu obrane, odnosno Zakonu službi, u potpunosti u mogućnosti odgovoriti na sve zadaće definirane zakonom. To je obrana zemlje Bosne i Hercegovine, sudjelovanje u mirovnim misijama, deminiranje i pomoć civilnim strukturama u slučaju prirodnih katastrofa i nesreća. U posljednje vrijeme u javnosti se dosta govori o statusu vojnika, odlasku iz oružanih snaga, popunjavanju sastava i plaćama. Problemi s kojima se susreću oružani snage i Ministarstvo obrane, a koji su u posljednje vrijeme se našli u fokusu medijskih, često informacija, često prenesenih informacija, pa na kraju možda nekad i dezinformacija, su prije svega vezani za procese javnih nabavki u Ministarstvu obrane, ali isto tako status vojnika, odnosno pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ja moram kazati da pripadnici oružanih snaga, u ovom slučaju vojnici, uistinu veliki broj, bar 80% od prekinutih ugovora koje su imali sa Ministarstvom obrane je na osobni zahtjev, jer ljudi, bilo da su našli posao u nekoj drugoj instituciji u Bosni i Hercegovini ili odlaze u inozemstvo. Razlog zbog kojeg to rade je prvenstveno taj što postoji zakonsko ograničenje da pripadnik oružanih snaga vojnik može biti do 35. godine i logično je da osobe koje nisu u mogućnosti aplicirati na određene natječaje ili sebe možda ne vide sutra u oružanim snagama Bosne i Hercegovine moraju sebi tražiti nova rješenja. Ali to ne znači da mi ne vršimo popunu, a to ste vidjeli jer svake godine zanavljamo, znači broj pripadnika oružanih snaga, onoliki broj koji iziđe iz oružanih snaga kao pripadnika dijela vojnika, toliki broj jednako i primimo i također da je u ovoj godini, znači, proces prijema izražen i moram reći da je zainteresiranost i sada mladih ljudi da budu pripadnici oružanih snaga na vrlo visokoj razini. Naravno, postoji nezadovoljstvo i mi smo toga svjesni, poduzimamo sve u Ministarstvu obrane na izradi novih pravilnika i odluka kad govorimo o naknadama koje nemaju karakter plaće. Sudeći po aktivnostima koje se provode u Ministarstvu obrane, a tiču se javnih nabava, o čemu je javnost pokazala veliko zanimanje, tih problema u budućnosti skoro da i neće biti. Ja sam uvjerena da nakon ove godine, jer smo na vrijeme napravili plan nabavke za 2016. godinu, već sad imamo pripremljen plan, ili bolje rečeno nacrt plana nabavke za 2017., 2018. i 2019. s fokusom na 2017. Okvirni zahtjev proračunski od strane Ministarstva obrane prema Ministarstvu financija za sljedeće tri godine sa fokusom na 2017. godinu daje nam za pravo vjerovati da u 2017. nećemo imati problema, prvenstveno što svi ugovori koje smo za koje smo proveli proceduru
koji su na snazi u Ministarstvu obrane su u stvari okvirni sporazumi iz kojih se potpisuju ugovori višegodišnji, tako da za sljedeću godinu mogu garantirati da pripadnici oružanih snaga, odnosno vojnici, prilikom izvršavanja svojih zadaća se sigurno neće suočavati sa problemom nedostatka hrane, jer sad imamo sve ugovore. U radu Ministarstva obrane i oružanih snaga posebna pažnja se s razlogom poklanja sigurnosti skladišta. Na tom polju postignuti su značajni rezultati, a pomoć međunarodne zajednice bila je od posebne važnosti. Mi smo fokus u proteklih nekoliko godina, a vidljivo je bilo ove godine, dali na kvalitetno osiguranje skladišta naoružanja, municije, minsko-eksplozivnih sredstava koja su perspektivna za oružane snage i Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine. I mislim da smo tu napravili veliki iskorak, ali naravno nisu to samo uradile Ministarstvo obrane i oružane snage. Tu su nam uveliko pomogla Evropska komisija, NATO, EUFOR, Norveška vlada, vlada Velike Britanije, Švicarske i skandinavskih zemalja. Znači, ja tu moram se još jednom zahvaliti svim međunarodnim predstavnicima koji su kroz svoje bilo finansijske donacije, ali isto tako materijalne donacije pomogli Ministarstvu obrane i oružanim snagama Bosne i Hercegovine. U svom obraćanju novinarima, ministrica obrane Marina Pendeš govorila je i o natječajima za novi naraštaj budućih časnika, rezultatima deminera te važnom segmentu aktivnosti oružanih snaga, njihovom sudjelovanju u mirovnim misijama. Mislim da pripadnici oružanih snaga su dokazali i pokazali da su postigli, bez obzira na probleme s kojima se susrećemo, visok stupanj interoperabilnosti i kompatibilnosti sa snagama NATO-a. To vidimo kroz naše deklarirane postrojbe, kroz proces ocjenjivanja, to vidimo kroz vježbe u kojima sudjeluju pripadnici oružanih snaga, mirovne misije u kojima sudjeluju pripadnici oružanih snaga. Imat ćete priliku vidjeti, nazoći ćete vježbi Regex koja se održava na Manjači. Zatim imamo konferenciju koja će se održati u 9. mjesecu vezano za mirovne operacije. To je na neki način evo, UN konferencija. Povodom drugostupanjske presude Apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine o uknjižbi perspektivne vojne imovine po kojoj Republika Srpska vojnu imovinu, odnosno objekt stacionarno-komunikacijskog čvorišta Veliki Žep u općini Han Pjesak, mora uknjižiti kao svojinu države Bosne i Hercegovine, izjavu za medije dala je ministrica obrane Bosne i Hercegovine Marina Pendeš. Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine pozdravlja presudu Apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine kada je u pitanju uknjižba našeg stacionarnog čvorišta Han Pjesak. I smatram da smo svi mi u Ministarstvu obrane pomogli institucijama pravovremeno dostavljajući valjane podatke koje su doprinijeli da dođe do ovakve jedne presude. Ova presuda otvara dalje aktivnosti ili omogućava dalje aktivnosti kad govorimo o aktiviranju Membership Action Plana za Bosnu i Hercegovinu i smatram da inače moj stav i mišljenje nas u instituciji Ministarstva obrane Bosne i Hercegovine da se presude trebaju provoditi, a ne komentirati. Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine će u suradnji sa nadležnim institucijama poduzeti potrebne mjere radi implementacije ove presude. Ovo spomen obilježje na Igmanu svjedoči o tragičnoj pogibiji američkih diplomata Josepha Cruzela, Roberta Frejgera, Samuela Nelsona Drua i francuskog vojnika Stefana Raula, mirotvoraca, ljudi koji su 19. kolovoza 1995. godine svojim životima platili uspostavu mira u Bosni i Hercegovini. Mada je od tada prošla 21 godina, sjećanja na ove hrabre, dobre i plemenite ljude ne blijede. Svake godine, pa tako i ove, Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine organiziralo je prigodnu ceremoniju na kojoj su poginulim američkim diplomatama i francuskom vojniku odate počasti i položeni vijenci na njihova spomen obilježja. Ceremoniji su, pored visokih dužnosnika Ministarstva obrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine, nazočili i predstavnici veleposlanstva Sjedinjenih američkih država i Republike Francuske u našoj zemlji, predstavnici NATO stožera u Sarajevu, EUFOR-a, vojno-diplomatskog zbora te institucija vlasti u Bosni i Hercegovini. Ceremonija na Igmanu bila je još jedna prigoda za podsjećanje na hrabre ljude i njihov doprinos u uspostavi mira.
Uprkos velikoj opasnosti, njihova posvećenost i opredjeljenost da rade na okončanju ovdašnjeg sukoba definisale su i još uvijek definišu posvećenost Sjedinjenih Država trajnom miru u Bosni i Hercegovini. Zato, dok stojimo ovdje danas, na ovu godišnjicu koju obilježavamo svake godine u posljednjih 20 godina, ne zaboravimo. Ono što nas kao pojedince čini drugačijim i jedinstvenim, može nas učiniti još jačim kada radimo zajedno, kao tim. Ne zaboravimo šta su ovi ljudi željeli postići prije mnogo godina, demokratsku, prosperitetnu i sigurnu Bosnu i Hercegovinu. Ne zaboravimo da je mir na Balkanu važan za sve ljude u ovoj regiji. I na kraju radimo zajedno svaki dan da bismo potvrdili da njihova žrtva nije bila uzaludna. Naše misli danas su sa porodicama ova četiri hrabra čovjeka, čije zalaganje nikada neće biti zaboravljeno. Znamo da će se zato pobrinuti naši bosanski prijatelji, na čemu im se Francuska zahvaljuje. Danas je mnogo napretka ostvareno ka stabilnosti i prosperitetu. Bosna i Hercegovina je odlučila pridružiti se Ruskoj uniji koja je utemeljena na vrijednostima mira i dijaloga. Nadamo se da će nastaviti tim putem. Njihova tragična smrt pokazuje da je izgradnja mira u svijetu častan, ali i opasan poziv, u kojem diplomata i vojnici, požrtovani i hrabri ljudi, pokazuju spremnost da žrtvuju sebe za dobrobit drugih naroda i država. Oni su izvor nadahnuća mirotvorcima širom svijeta, pa tako i poticaj za doprinos oružanih snaga i policijskih službenika iz Bosne i Hercegovine, koji danas služe u međunarodnim operacijama podrške miru. Njihova tragična smrt postala je simbol prijateljstva i pomoći američkog i francuskog naroda prema Bosni i Hercegovini i njenim narodima koji su tu pomoć prepoznali i zahvalni su na tome. Ovom prilikom prisjećamo se i svih drugih pripadnika međunarodnih mirovnih snaga koji su tokom rata i u posljeratnom periodu položili svoje živote angažirajući se na uspostavi izgradnji mira u Bosni i Hercegovini te izgradnji demokratskog društva, jer ovo mjesto, ovo spomen obilježje pripada svima njima. Ova ceremonija na Igmanu bila je koliko potvrda veličine čina poginulih američkih diplomata i francuskog vojnika, toliko i potvrda trajnog poštivanja i pijeteta prema njima i njihovom djelu. Za pripadnike inženjerijske bojne brigade taktičke potpore oružanih snaga Bosne i Hercegovine, reklo bi se, nema predaha. Ove godine radili su i rade diljem zemlje, a težište njihove aktivnosti uz rad na objektima oružanih snaga bila je i potpora lokalnim zajednicama, a osobito na obnovi i izgradnji putne mreže. Inženjerija u toku ove 2016. godine imala plan da radi za potrebe civilnih struktura i za potrebe normalno oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Po pitanju oružja snaga Bosne i Hercegovine planirano je da se radi znači na 7 vojnih lokacija i za potrebe civilnih struktura bilo je u planu za 2016. godinu da se uradi 16 lokacija. Tako su, gradeći put, inženjerci stigli i do samog vrha Kozare. Rezultat njihovog rada vidljiv je u duljini od 10 km, a radovi na Kozari i dalje traju. Za ovakve radove uz korištenje teških strojeva treba dosta znanja i truda. Ali sve se isplati kada iza njih ostaje široki prohodan put kroz planinsko bespuće. Radimo na sanaciji puta prema Lisini gore, od Lemovite je dužina puta je 10 km. Ja radim trenutno na grejderu, to jest planiram materijal, ravnam put. Ujedno radimo i kanale da bi put bio što dugotrajniji, da ne bi voda odnosila nasip i tako. Pripadnici inženjerijske bojne rade i na drugim lokacijama, čime ispunjavaju i temeljnu misiju Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, pružanje pomoći lokalnim zajednicama. Ono što je važno da su svi naši kapaciteti bili stavljeni u funkcije našim građanima i stanovništu kako bi se lokalna zajednica što bolje pripremila za nadolazeći zimski period i na taj način sanirali sve one posljedice koje su nažalost trajale do danas od posljednjih poplava 2014. godine. S aspekta građevinske operative je zajednički projekat sa Sjedinjenim Američkim Državama na dva obdaništa u Sarajevu i u Palama, ali i sanacija putne mreže, odnosno rješavanja određenih infrastrukturnih radova u mjesnim zajednicama
u području Novog Travnika, Goražda, Širokog Brijega, Foče, Ustikolne i tako dalje. Sigurno stotinjak i više kilometara rekonstrukcije puteva ili novih puteva. Imate samo u opštini Foče, imate 18,4 km novog puta. Radili smo i u Gradišci, u Tesliću, i u Goraždu, u Ustikolini. Znači ima nas širom BiH. U lokalnim zajednicama iznimno cijeni angažman pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine na potpori i pomoći. Izrazio je to i načelnik općine Goražde Muhamed Ramović prigodom prijema kod ministrice obrane Marine Pendeš, koji je uručio i zahvalnicu za angažman Ministarstva obrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine na potpori i pomoći u obnovi putne mreže u duljini od 40 km na području goraždanskih mjesnih zajednica Osjećani i Rešetnica. Realizirajući još jedan projekt obuke i osposobljavanja pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine, pripadnici EUFOR-a ovih mobilnih trening timova započeli su obuku inženjeraca iz oblasti građevinske operative. Obuka se realizira u vojarni u Derventi. Sa kolegima Austrijancima u sklopu EUFOR-a MTT-30 obučavamo sad pripadnike inženjerskog bataljona u vezi kako se radi sa alatom i sa opremom koje su bili donirani u trećem mjesecu ove godine. Oko sve što treba, oko sigurnosnih mjera, kako se radi na pravi način i u sklopu toga da je nešto napravimo, da ima neki efekt, napravit ćemo ljetnu učionicu. To će trajati 2 sedmice. Dečki su u redu, znači dobro surađuju, imaju dobru motivaciju, znaju kako da se rade, tako da je sve super. Ova obuka uz doniranu građevinsku opremu vrijednu nekoliko stotina tisuća dolara, koju je inženjerskoj bojni doniralo veleposlanstvo Sjedinjenih Američkih Država u našoj zemlji i uz pomoć EUFOR-ovih stručnjaka, pridonijet će bržem i boljem osposobljavanju pripadnika postrojbe za sve poslove u građevinarstvu, kako na objektima oružanih snaga, tako i prigodom pružanja pomoći civilnim strukturama. Dio inženjerijske jedinice koja je formacijski raspoređena na dužnosti po vertikalnoj inženjeriji trenutno se nalazi, znači, na praktičnom dijelu obuke iz doniranih sredstava američke vlade, znači praktična upotreba tih sredstava, a ista se koristi, znači, u vertikalnoj izgradnji, što znači izgradnja građevinskih objekata od temelja pa više. Pa nedavno smo imali neke promjene u jedinici i sad postoji građevinski vod. Ovo što danas vidite je obuka 11 pripadnika tog građevinskog voda u cilju unapređenja nekih sposobnosti inženjerijskog bataljona. Obuku izvodi Oružane snage Austrije, pripadnici EUFOR-a, uz ispomoć Oružane snaga Slovenije. Obuka traje 2 sedmice. I poslije te obuke ćemo imati, ajmo to nazvati običnim rječnikom, građevince koji su sposobni da izvršavaju zadatke iz. Danas smo mi u posjeti inženjerijskom bataljonu Derventi, jednostavno to je redovna aktivnost operativne komande gdje posjećujemo naše jedinice, a sve u cilju sagledavanja stanja na terenu da vidimo na koji način naše jedinice žive i rade i ispunjavaju svoje zadatke. Danas ovdje prisustvujemo i praktičnoj obuci koju izvodimo sa pripadnicima EUFOR-a, naše inženjerije, a isto tako poslije ćemo obići i jedno deminersko radilište blizu Derventa, između Dervente i Broda, da vidimo i rad naših deminera praktično na terenu. Zahvaljujući ovoj vrsti suradnje i stručnoj pomoći koju pružaju EUFOR-ovi mobilni trening timovi i naravno uz doniranu opremu, pripadnici inženjerijske bojne oružanih snaga Bosne i Hercegovine bit će još osposobljeni kao i kada su uz ovu vrstu pomoći uspješno savladali vještine u obnovi i građenju mostova. Tako je i za njih na području nekoliko općina u kratkom vremenskom razdoblju na uporabu građanima ostalo 7 mostova. Mir, demokracija, suradnja, ljudska prava i sigurnost. Kategorije su za koje se treba boriti i osvajati ih, jer one su garant bolje, sretnije i prosperitetnije budućnosti Bosne i Hercegovine i svih njenih građana. Taj cilj je moguće postići razgovorima i dogovorima, a doprinos tome posebno mogu dati mladi. Oni mogu i znaju iskoristiti pruženu šansu.
Zato je važno omogućiti im susretanja na kojima mogu otvoreno i iskreno govoriti o budućnosti i kako je vide kroz vlastiti angažman. Tu šansu pružilo im je Atlantsko vijeće Bosne i Hercegovine, koje je u suradnji s NATO-ovim odjelom za javnu diplomaciju iz Brisela organiziralo u Međugorju drugu NATO ljetnu školu, koja je okupila studente s područja cijele Bosne i Hercegovine u sudjelovanje mladih iz europskih zemalja i Sjedinjenih Američkih Država. Konferencija koju danas organizujemo bitna je zbog toga što smo pozvali sve mlade iz Bosne i Hercegovine iz oba entiteta, uključujući sve tri etničke skupine. Mapa plan znate već da stoji već 6 godina i mi smo sad pozvali eminentne stručnjake, predstavnike NATO političkih struktura u Bosni i Hercegovini i studente da zajednički raspravimo gdje je to ostalo, kako Bosna i Hercegovina mora da uzme aktivnije učešće kada je u pitanju mapa plan i da napokon ove godine završimo zadnju tačku mapa plana. Važno je da ovdje na ovaj način pokažemo NATO prisustvu u Bosni i Hercegovini te da informišemo znači mlade o ulozi NATO-a u Bosni i Hercegovini, našoj ulozi ovdje. Još je pred Bosnom i Hercegovinom put do članstva u NATO-u, međutim činjenica sama da je NATO odlučio da uspostavi NATO štab ovdje u Sarajevu znači da NATO u Bosnu gleda kao važnog partnera NATO-a. Vi znate, i to smo već više puta ponavljali, da je nažalost informacija o NATO integracijskom procesu Bosne i Hercegovine u javnosti u Bosni i Hercegovini vrlo malo. I iz tog razloga je vrlo značajno angažovati se i razgovarati sa mladim ljudima direktno i dati im ovakvu priliku da zaista iz prve ruke saznaju nešto više o važnosti NATO integracijskog procesa Bosnu i Hercegovinu, o onome što NATO štab Sarajevo radi u Bosni i Hercegovini za boljitak čitave zemlje. Važnost i značaj ovakvog okupljanja mladih potvrdili su svojim aktivnim sudjelovanjem i BH zvaničnici, veleposlanici, univerzitetski profesori te ličnosti iz javnog i kulturnog života. Mislim da ova današnja, tako ću reći, konferencija organizacije Atlantskog vijeća će sigurno doprinijeti da mladi ljudi, predstavnici akademske zajednice, naravno i predstavnici izvršne zakonodavne vlasti u Bosni i Hercegovini, razmijene određene ideje kako bi upoznali i javnost, ali mlade ljude o benefitima koje sa sobom donosi članstvo u NATO. Mislim da smo imali izvrsnih ideja, izvrsnih izlagača i ja sam uvjerena da mladi ljudi koji će sutra sve nas zamijeniti će sve uraditi kako bi ova Bosna i Hercegovina, naša domovina, uistinu bila funkcionalna i sutra bila dio NATO-a i Evropske unije. Vrlo je bitno da ovakve slične skupove održavamo na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine, posebno prema mladim, kako bi stekli informacije o rezultatima koje Bosna i Hercegovina postigla u proteklom periodu, posebno u programu za partnerstvo za mir, a evo, nadam se i u budućem i u MAP programu koji će omogućiti još veću i bolju saradnju ka putu Bosne i Hercegovine prema NATO. Mladi su naša sadašnjost, to je naša budućnost. Ovaj skup je veoma važan prije svega iz edukativnog karaktera i zbog toga što će Atlantsko vijeće Bosne i Hercegovine uspjeti da promovira svoju ideju NATO udruživanja Bosne i Hercegovine, dakle euroatlantske integracije. Mislim da osnovna vrijednost ovoga skupa je u sljedećem, da mladi shvate da je sve ovo proces koji traje, proces koji nas vodi ka nečemu boljem i da na ovakvim skupima od pravih ljudi čuju prave informacije. Put do svakog cilja, pa tako i do članstva Bosne i Hercegovine u NATO i priključenju Europskoj uniji, nije lak i jednostavan. Naprotiv, zahtjevan je i valja uložiti dosta truda, znanja i entuzijazma kako bi se postavljeni uvjeti ispunili. Mladi to znaju i razumiju, a to su potvrdili i na NATO-ovoj ljetnoj školi u Međugorju. Bitno je prije svega da se mladi skupe i da upoznaju šta je to NATO i koje su njegovi zadaci i svrhe i ciljevi. Pa lično ja smatram da je jako dobro za nas mlade da dolazimo na ovakve skupove, da bi ljudi bili prvenstveno mi mladi, da bi bili upućeni šta je NATO, koje beneficije ima NATO. Za mene je ovaj seminar dobar, pošto poznajem nove ljude. Za nas mlade je to općenito dobro. Razmijenjujemo informacije međusobno ko šta zna, da je, imamo kompetentnost s pravim ljudima, da razgovaramo o prednostima NATO-a.
Jako mi je važno zbog to što ću naučiti neke nove stvari što se tiču NATO-a. Bitno mi je što ću upoznati neke nove ljude i što ću ostvariti nove kontakte. Bitno mi je poznanstvo, bitno mi je druženje i bitno mi je što ću nešto naučiti iz svega ovoga. Vrijeme koje je pred nama, pred političarima, pred institucijama, građanima i mladima Bosne i Hercegovine je vrijeme koje daje šansu da svako na svoj način da svoj doprinos, vlastitim angažmanom i primjerom doprinese ispunjenju uvjeta kako bi Bosna i Hercegovina u skorije vrijeme postala članicom NATO obitelji i Europske unije, te time osigurala sigurnu i prosperitetnu budućnost svih njenih građana. U središtu za profesionalni razvoj oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Travniku puna pozornost poklanja se koliko teorijskoj, toliko i praktičnoj nastavi. Cilj je da polaznici tečajeva naučene teorijske lekcije provjere u praksi na terenu. Tako je bilo i sa polaznicima zapovjedno stožernog tečaja koji se smatra važnim i karijernim, a u posljednjem naraštaju ovaj tečaj uspješno je završilo 26 polaznika. Nema sumnje da će im ovakav vid praktične obuke obavljene na poligonu Glamoč itekako dobro doći u njihovom budućem profesionalnom razvoju. Matek vježba je, to je vježba na karti koja predučava borbenu situaciju na kartama. Matek pomaže komandantu da svoje snage angažuje na kartama i da se rješavaju razni taktički zadaci na kartama. Patroljajuća operacija na vježbi Apexa našeg kursa, pokreta do kontakta. Moj zadatak je taktičke orijentacije koju sam pokazao kompletno borbeno područje i u nastavku ćemo izvršiti nadlijetanje kompletnog područja izviđanjem iz zraka. Nastavu u središtu za profesionalni razvoj izvode stručni i osposobljeni predavači i instruktori, što je svakako preduvjet da svi polaznici koji prođu tečajeve u ovom središtu po završetku nastave odu obogaćeni novim znanjem i iskustvom, koje će im dobro doći u njihovom profesionalnom angažmanu. Od samog početka polaznici se pripremaju da bi na samom kraju praktično primijenili sve od prvog do posljednjeg dana svoje izobrazbe na terenu na području borbene operacije Glamoč. Ovdje se radi oko 90% teorijske nastave, ima nešto i ovdje i praktične nastave, a po završetku ljudi svoja znanja primjenjuju kad se vrate u svoje postrojbe na borbenom poligonu obuke na Manjači, gdje radimo domaće vježbe, međunarodne vježbe, vježbe unutarnjeg vanjskog ocjenjivanja koje su preduvjet za ukupnu interoperabilnost oružanih snaga Bosne i Hercegovine, operativnu sposobnost i naravno za put Bosne i Hercegovine ka punopravnom članstvu u euroatlantskim integracijama. U ovom središtu, pored zapovjedno-stožernog tečaja, obuka se organizira za buduće časnike oružanih snaga Bosne i Hercegovine, kao i za polaznike naprednog dočasničkog tečaja.